Hvala, hvala, evo. A sada ga stavljamo sa jednom koju je neko ovdje već malo prije tražio. Tako je, evo. Ajde, javi, kako se zove to stvar? Duje, šminku. E, stvar, kako se zove? Ko? Big Mad fucking sucks. Tako je! Sa prvog filma iz 87. Andreas Kalko Blake.
stvar koja bi mogla vrlo brzo postati stvarnost, ta stvar se zove Atomic War. Sve najbolje. Nema veze, ovo je pojam.